Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Je, lijepo. Smak svita, točno 9 sati i petak. Potpuno kišni dan koji se čini definitivno kao da je smak svita. 9 sati ujutro je vrijeme za još jednu emisiju Gost dana. Danas ćemo razgovarati malo o danima otvorenih vrata EU projekata. Pa smo tom prilikom pozvali Viktora Šegrta, ravnatelja razvojne agencije Karla, i Margaritu Maruškić Kuliš, ravnateljicu Akvatike. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Dobro. Malo sam nas preimenovala, ali nema veze. Nema veze. A to je takav dan. Samim time, s obzirom da se ovi dani će se održavati od 6. do 13. svibnja 2017. Što to znači za naš grad i našu županiju? Gospodine Šegrt. Gospodine Šegrt, zahvaljujem na pitanju. Pa ovako, pokazujemo opet da smo dobri u projektima. Ima više mjesta, lokacija gdje će se promovirati naši EU projekti. Da ćemo ljudima pokušati što više približiti ponovno ono što se može, kako se treba aplicirati. Da idemo prema novom financijskom razdoblju, da njih informiramo o tome što oni nama povratno trebaju dati. Znači, govorim o svima, i o nevladinom sektoru i o javnom sektoru, što ćemo stavljati u novo programsko razdoblje, koje smo projekte proveli, kako smo ih proveli, koliko je novaca povučeno, koliko je bilo složeno, i da se oni pripreme za ono što je aktualno moguće povući, i svakako ono na šta mi kao zemlja članica računamo, a to je ono buduće razdoblje 2020. koja je pred nama. Evo, to je ono u nekim, ajmo reći, najkraćim crtama. Pred neki dan u Sheratonu K-Akvatika ili ti K-Akvarium ili ti Akvatika dobila je priznanje za najuspješniji lokalni projekt. Pa evo, ravnateljice, kako se vi nosite s time? Pa evo, nama je izuzetno drago da je Akvatika kao rezultat projekta K-Akvari, odnosno sam projekt je zapravo nagrađen kao drugi najuspješniji regionalni lokalni EU projekt. Dobili smo to vrijedno priznanje koje nam je uručio premijer Andrej Plenković, čime smo zapravo definirani kao jedan od najuspješnijih lokalnih EU projekata u Hrvatskoj, što je velika promocija za našu Akvatiku. Međutim, tim nagradama se želi potaknuti javnosti i sudionike u projektima da kandidiraju svoje projekte, da se pokaže da se to može, da se isplati i da svaki uspješan projekt će dobiti i kasniju podršku ministarstva i lokalnih agencija. Uh-huh. Gospodine Šegrt, vama, s obzirom da ste bili tamo. Da, pa veliko priznanje. Ministrica Gabriela Žalac, ministrica regionalnog razvoja fondova Europske unije, tako kažem, spustila zadatak, naputak na nas da okupimo na regionalne koordinatore u Hrvatskoj, da skupimo sve projekte sa lokalne razine, znači iz naših županija. Mi smo 5 projekata poslali i iz toga je proizašla, 4 su odabrana, znači sa 4 projekta smo županija na vrhu. Između ostalog, to je i projekt Akvatike, koji je, ajmo reći, second best, drugi najbolji. Međutim, ja ću ovo iskoristiti priliku da, jer javnost nije potpuno upoznata, projekt na prvom mjestu je Agenti 007, projekti iz razvoja ljudskih potencijala, pomoć djeci s posebnim potrebama iz Međimurske županije, naša Akvatika, taj projekt vrijedan oko 750.000 kuna, naša Akvatika na drugom mjestu, 36,5 milijuna kuna, o tome smo već pričali, to je to koje je već priznanja dobila, o čemu će vjerojatno ravnateljica još reći. I na trećem mjestu projekt Legend, a to je vezano u Opuzenu, dizalice, topline i tako dalje, nešto uz energetiku, iz IPA, prekogranične suradnje, oko 1.800.000 kuna. Jel? Idemo na kratku pauzu da se vraćamo brzo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. I sa ovime ulazimo u drugi dio emisije Gost dana. Ovog jutra uz Viktora Šegrta i Margaritu Maruškić-Kulaš. Hvala. Ali sad sam se napisala štampanim slovima. Hvala. Hvala lijepo. Tečaj i slovkanja. Bite da je suprugo prezime ispravo. Njegovo je jednostavnije. Da.
Dakle, u okviru tradicionalnog obilježavanja Europskog tjedna Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije uz podršku Europske komisije organizira dane otvorenih vrata EU projekata koji će se održati u razdoblju od 6. do 13. svibnja ove godine. Što nas to sve očekuje u Akvatici s ponedjeljkom? Evo, mi smo se odlučili da ćemo dane otvorenih vrata u Akvatici ove godine, s obzirom da je to prvi put da radimo tako jedno događanje, napraviti u ponedjeljak 8. svibnja. Trajati će cijeli dan od 10 do 20 sati. Predvidjeli smo zaista bogat program gdje u 10 sati je predviđena otvorenje događanja, nakon čega slijedi predavanje od ideje do realizacije, od kakvarija do akvatike, koje će održati pročelnica upravnog odjela za Europske poslove investicije grada Karlovca, gospođa Marina Grčić, koja je bila i voditeljica projekta, gdje će ona izložiti kako je taj projekt zapravo tekao i kako se jedan takav projekt vodi. Gosti na tom predavanju će nam biti gimnazijalci karlovački, ali pozivamo i građanstvo da se priključi, ima dovoljno mjesta u dvorani i da poslušaju to korisno predavanje. Nakon toga ćemo imati predavanje o slatkovodnim ribama Hrvatske koje imamo u akvatici. Doktor Goran Jakšić će održati predavanje za sve zainteresirane, a glavni uzvanici će nam biti osnovnoškolci iz karlovačkih osnovnih škola, ali svakako se građani mogu uključiti na sva predavanja. Nakon toga će Ivana Francisković Olorom iz Ekopana održati predavanje o zaštiti okoliša na temu vodu se smeće ne meće. A nakon toga slijede stručni razgledi akvarija gdje ćemo u 14, 16, 17 i 18 sati imati posebna vođenja za građanstvo gdje ćemo pokazati i neke skrivene kutke akvatike koje se inače ne mogu vidjeti u redovnom posjetu, gdje ćemo pokazati kako se čisti veliki akvarij, recimo to je možda zanimljivo, u 17 sati će ronioc ući u veliki akvarij i raditi svoje redovne poslove čišćenja akvarija koje se često rade izvan radnog vremena, ali evo, pozivamo sve koji imaju djecu, koja žele vidjeti tu jednu zanimljivost, da nas posjete i vide kako se to čisti, taj veliki akvarij. U 16 sati ćemo prezentirati kako se hrani riba, vodite stručne službe, Krešimir Kure će hraniti ribu i vidjeti ćemo kako se to radi i tako ćemo nekako pokazati tu naš backstage. Osim toga ćemo na štandovima predstaviti i ostale projekte grada Karlovca koji su financirani iz fondova Europske unije. Pridružiti će nam se razvojna agencija koja je i koordinator i nositelj tih projekata, ali i vodovod i kanalizacija sa svojim projektima, Ekopan sa svojim projektima i svi ostali koji će se uključiti u program. Imati ćemo nagradnu igricu, a od 16 do 19 sati animacijski program za djecu. Ono što je važno naglasiti je to da je besplatan ulaz cijeli dan u akvariji. Pa evo, unaprijed se ispričavamo ako će biti velike gužve, morati će se malo pričekati na ulaz, ali imamo dovoljno sadržaja i vani, ugostiteljski objekt, knjižnicu koja će biti otvorena, pa će građani moći posjetiti akvarij, malo se zabaviti i upoznati nas kao jedan uspješan europski projekt. Uh-huh. Oni koji možda ne stignu malo da više od gospodina Šegrta čujemo, sami štand razvojne agencije Karla, što će predstavljati, kako će, ne znam, izgledati vizualno, gdje vas se može, ko će biti za štandom, hoćete vi biti? ne, želimo privući ovoga građana, dođu, neću, ja bi to ne bi bilo dobro. Imamo djelatnice koje ovoga... Ovo je bila šala. No ne, pa ja sam iskren. bit će štand gdje će biti prikazani ovi dosadašnji projekti koji su se radili 2016. godina, koja je vrlo uspješna bila godina, svakako dio vezan uz akvarijum, odnosno dana za akvatiku. Ono što razvojna agencija trenutno radi, kako da što više građane uključimo sa svojim idejama, projektima, s obzirom da smo mi ipak oformljeni za jedinice lokalne i regionalne samouprave, međutim da ih usmjerimo i prema konzultantima, pošto je najveći broj upita vezan upravo uz turizam, kontinentalni turizam u našoj županiji, a onda i uz gospodarstvo, znači privatni poduzetnici, mislim da će tu biti najviše pitanja, pa su djelatnice koje će biti na štandu se oko toga i više informirala, odnosno
više natječaja, sve što je vezano uz to će moć ljudima biti dostupnije, jel? Da možemo ih preusmjeriti ili dio koji će doći kod nas u razvojnu agenciju. Jel? Evo, čisto da one koji nas trenutno sada slušaju na radiju, da objasnimo ovu razliku između akvarija i akvatike. Mislim da se tu malo gubimo u pojmovima. Ravnateljice? Evo, znači, akvatika, javna ustanova akvatika, slatkovodni akvarij Karlovac, to je puni naziv ustanove, rezultat je europskog projekta pod nazivom Kakvari, slatkovodni akvari i muzej Rijeka. Uvijek kad se rade projekte, on se prijavljuje pod nekim radnim nazivom i to je bio Kakvari, a on ima svoje rezultate i jedan od rezultata tih projekata je i današnja akvatika. Mm-hmm, dobro, to smo sad shvatili, sumirali smo. Ja se sama gubim u svemu tome. Što se tiče same razvojne agencije Karla, što će Karla pridonijeti van ovih štandova? Mm-hmm. Čini mi se da su tu neka i predavanja kod vas. Je istina. Znači, to je utorak, ići će poziv još prema vani, prema medijima, u razvojnoj agenciji, znači dolje u našoj dvorani, bit će prezentirana, ja ću jedan kratak uvod, opet pregled uz rad same razvojne agencije, to će biti vrlo kratko, zatim gospođa Biserka Marčinko nauči i primijeni, to je naša ekonomska škola, projekt kako je napravljen, što je sve bilo, zatim naš projekat udruge Carpe Diem, znači ovo, zapošljavanje mladih, jedan izvrstan projekat koji se između ostalog nalazi u ovoj brošuri među ona četiri najuspješnije u Republici Hrvatskoj, gospođa Aleksandra Podrebarac, i posljednje će biti predstavljen projekt Socionet, također projekt završen sa povučenim sredstvima iz EU gdje je razvojna agencija radila, gospodin magistar Mile Sokolić ispred razvojne agencije. Znači, proći ćemo opet kroz primjere dobre prakse, jer uvijek to najviše ljudima fali kad dođu i kaže mi bi ovo, što se može, kako se može, to je najbolje na studijima slučaj učiti. Znači, to ćemo mi utorak u sklopu svih ovih dana ovoga EU. No. Uh-huh. A što se tiče same Karlovačke županije, kad gledamo cijelu Hrvatsku, uh-huh, jel? Koliko je naša županija po EU projektima bolja ili lošija od ostalih županija? Evo, ovo je jedno, baš mi je drago da ste ovo pitanje postavili. Zašto? Jer uvijek ide u javnost, aha, ne znam, sad, Osječko-baranjska je bolja od Karlovačke ili je Karlovačka bolja od Sisačko-moslavačke? To se ne može gledati jednostrano. Svaka županija prije svega ima svoj indeks razvijenosti. To je broj jedan. Ako je manji indeks razvijenosti, ima mogućnost više novaca povući. To je jedna stvar. Druga stvar, strategije županija su različite. Naprimjer, kod nama je diversifikacija razvoj ruralnog prostora, a ne znam, možda u Istri je to razvoj turizma, seoskog turizma ili nečeg. Znači, niše su različite. Po tome se može, znači, ne može se mjeri županije, gledajući po onom što smo prijavili i dobili, ima jedan generalni problem u Republici Hrvatskoj. Ne postoji centralno mjesto gdje su svi projekti, nažalost, još za sada objedinjeni. Zašto? Jer su udruge samostalno prijavljivale što mogu. Pojedini gradovi, čak od jedinica lokalne i regionalne samouprave, najbolji pregled. Jer mi uvijek volimo i dužni smo građanima prikazati što smo prijavili. To je druga stvar ovoga, i treća stvar ovisi od poziva do poziva. Gledajući po uspješnim projektima, ja ću sad slobodno zaključiti, s obzirom da imamo četiri projekta, što je manji broj županija sa četiri projekta u ovoj našoj brošuri koju je Ministarstvo regionalnog izdalo, znači da smo na samom vrhu, to je vrh. Što se tiče po uspješnosti projekata, od svih projekata, akvatika je drugi najbolji, a po mnogim drugim elementima je ne najbolji u Hrvatskoj, nego puno šire u Europi, vidjeli smo i preko oceana. Znači, mislim da smo pokazali da smo među najboljim, ako ne i najbolja županija, gdje je ravnateljica je dobro spomenula naš vodovod i kanalizaciju, tvrtka koja ima respektabilne EU projekte. To su zaista veliki infrastrukturni projekti pročistača, znači ISPE i svi ovi nastavci koji slijede. To je ono u nekim najkraćim crtama. Generalno trošenje, ja ću odmah spomenuti, EU novca u Republici Hrvatskoj u ovom momentu nije zadovoljavajuće. To treba jasno reći, radi se na tome da to svakako bude što je bolje moguće. Ono što je dostupno javnosti, zapravo ono što je popularno u javnosti i ono što, na čemu se najviše, o čemu se najviše priča je akvatika. Ostali EU projekti su nekako prošli kroz naš grad, kroz te mjesece, o tome su pričali, ja bih to čak rekla, određene dobne skupine, znači ovisno o tome kome su bile namijenjene. Pa gdje je problem, gdje je zapelo, gdje je, je li problem u samom PR-u, u odnosima s medijima, načinu na koji se nešto prezentira javnosti? Javnosti nije sve interesantno, a s druge strane se upliču u priče o tome što se radi, kako se radi, što je sa EU projektima, koliko novca, zašto novca. Pa ovako,
Tu je opet nekoliko stvari. Svakako da akvatika odskače i po onom svom arhitektonskom dijelu, pa je i tu veliki PR napravljen i dobiven s te strane. Što se tiče strane turizma, tu ne bi, to je ravnateljica sigurno ovoga među najboljima, ako ne i najbolja, što se tiče toga posla, a ima ona stvar treća, to je da ako je projekt soft, gdje je umrežavanje, gdje je samo, znači radimo različite sastanke, edukacije, što nam treba, svakako da to možda nije toliko zanimljivo javnosti, ali se ne vidi neka građevina. A mi zaista, ono, svi u Hrvatskoj, s obzirom na sve druge pokazatelje i gospodarske ove i one, želimo da se nešto izgradi. To je svakako išlo u korist akvatike u svakom pogledu. Uh-huh. Ajmo na kratku pauza. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. I evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana uz direktora razvojne agencije Karla i ravnateljicu akvatike. Ravnateljice? Molim. Poznata je priča da akvatika pridonosi turizmu našeg grada, lalala, ne želim se ponavljati uopće. No međutim, zanima me, bilo je očekivano zapravo da će akvatika kao ustanova privući veliki broj ljudi, ne samo iz naše županije, našeg grada, nego i cijele države pa i svijeta. Kakvo je stanje popularnosti akvatike sada u ovom trenutku, 5.5.2017? Od otvorenja akvarija do danas imali smo 54.000 posjetitelja. Od 1.1. do sada imali smo 28.000 posjetitelja. Trenutno smo u špici školske sezone izleta i terenske nastave, tako da nas sada posjećuje najviše školskih skupina iz cijele Hrvatske. U vikendima i praznicima posjećuju nas najviše obitelji s djecom iz kruga od 150 km oko Karlovca, što je zacrtano i projektom kao ciljena skupina za dolazak u posjet akvariju. Tako da mogu reći da je akvatika uspjela postići tu, kako ste vi rekli, popularnost. Međutim, ono što ja uvijek govorim je da je zaista pogođen projekt, dobro je napravljen, izuzetno je dobro vođen i isplaniran, tako da smo pogodili u tom jednom smislu i edukacije, koliko i atraktivnosti samog akvarija. Naime, naš slatkovodni akvarij je jedini u Hrvatskoj i šire. Na jednom mjestu se može upoznati cijeli riječni tok sa svojim ukupnim živim svijetom. Znači, vidi se kako rijeka izgleda od izvora do ušća, vide se riblje vrste koje su u tom dijelu rijeke i akvarij zbilja ima, osim turističke, i veliku edukativnu funkciju i atraktivnost, pa čak i za znanstveni sektor. Tako da smo pokrili sve ciljane skupine koje su i napisane u projektu i time privlačimo i velik broj posjetitelja. Osim toga, želimo da se naši posjetitelji ugodno osjećaju. Izuzetno puno truda i energije i našeg znanja ulažemo u to da im zaista prezentiramo ono što akvarij je. I evo, to donosi rezultate. Zaista je još uvijek jako puno posjećen. U redu, imaju očito i ravnateljicu koja je hodajuća reklama, s obzirom da vam ovdje piše vještek akvatika, kamerman i ono, kad su to obuhvatili svi oni koji će gledati večeras emisiju na televiziji, to će i vidjeti. Gospodine Šegrt, vi nemate majicu hashtag Karla? Ne, još ne. Ja sam žicao ovu akvatika sada, ali što morat ću kupiti na kraju. Da. Dobro, ipak je to puno sidika vaše karijere. Mi smo razgovarali već o tome. Pred da. Vas je stavljen jedan onako konkretna stvar koju ćete morati nadmašiti u svojem danjem poslovnom. To nas je strah sve. Bdjenju, evo tako bi to rekla. Ili na vrijeme naći neku drugu mjesto. Ili to, dobro, ali neke vas tu, da. Ostanite, molim vas. Gospodine Šegrt, koji su planovi u Karli do kraja 2017? Čisto ovako da prođemo još i taj dio. Može ovako, pa što se tiče 2017. Godine projekt, kažu, 5 eduka, svakako ga valja spomenuti, jer opet ćemo ići s njim u javnost, opet smo vezani uz ovaj soft dio, ali edukacije, to je preko 1 milijun kuna, koji nam je ovoga, gdje će biti vjerojatno 2 zapošljavanja na
pomoću sredstava koje smo dobili iz toga projekta. Zatim ono što je pred nama, mi ćemo ove godine, evo ja sam se baš konsultirao sa Margaritom, prošle godine smo radili prvi sajam ruralnog razvoja, Ruralka, i kad smo na razgovor odradili, ona je rekla, no, obavezno to moramo i ove godine, jel? A to je uz samu akvatiku i tu smo se povezali s ekipom koja radi onu veliku izložbu pasa, Cacip Karlovac. To je briljantna stvar i ona je rekla, to mora biti. Ako neko ko je u turizmu to zna, onda ja nemam tu šta reći. Pa ćemo, evo sad već, pa mislim da idući tjedan već krećemo sa pripremama za 9. mjesec. Želimo da, ovo je bio prvi tradicionalni prošle godine, da imamo ovaj drugi tradicionalni. I to je zaista veliki posao. Jer bi željeli, prvotna ideja bila, ja ću samo ukratko, da na ŠRC Korana stavimo sve gradove i općine Karlovačke županije, kad bi ih rasporedili po tim pagodama, štandovima i slikali s dronom, da su oni stavljeni kao na karti naše županije. To je neka ideja bila takva, da, tako smo razmišljali. Pokušat ćemo, prošle godine nismo u svemu uspjeli, evo to ćemo probati. Zatim, što se tiče 2017. godine, prošli petak je ujutro iz razvojne agencije otišla prijava nešto manje od 12 milijuna kuna vrijedne tri šetnice. Jedna je vezana uz našu akvatiku. Jedno ću iskoristiti, znači od betonskog do drvenog mosta, kako mi volimo reći, na desnoj obali. Ali to neće biti klasična šetnica. Tamo će biti puno interaktivnih ploča, informatičke opreme, sadržaja. Tako ljudi koji će posjetiti akvatiku, sam razgovarao s ravnateljicom. Što treba? Ona je rekla, samo nam sad dajte šetnicu. Znači, ovo sve drugo imamo. Sad pa ćemo šetnicu, pa hotel, pa već ona... Uglavnom ovoga, znači pravili smo, to je grad Karlovac i ovdje vidite taj project pipeline. Kad smo govorili, prvo akvatika, pa idemo korak dalje, sad je šetnica koja je grad Karlovac, sve dokumente, sve napravio, gospođa Marina Grčić je koordinirala ispred grada. Zatim šetnica u Ozlju u Skupu i šetnica u Ogulinu vezana uz Đulin vrt. Ja ću samo reći ukratko, mogla su ići dva projekta iz županije, znači to je prirodna baština u svrhu razvoja turizma i na oba dva je morala biti javna ustanova Natura Viva partner. Uh-huh. Da bi uspjeli dva projekta, a imali smo Karlovac, Ozalj, Ogulin i Slunj, znači ovdje smo se dogovorili, koordinirali s ministarstvom, tri grada stavili pod jedan projekt, što se teže u Europi da se objedinimo, i to je ukupna vrijednost, znači 12 milijuna i Slunj ide posebno sa svojim ovoga. Tako da ja se nadam da ćemo u narednih nekoliko mjeseci dobiti rezultate toga i onda opet kreće gradnja. Opet kreće provedba jednog vrlo, odnosno ne jednog, nego ovdje tri šetnice, plus ovdje u Slunju gdje će opet biti novih radnih mjesta, zapošljavanje itd. itd. Pa ako samo ova dva uspijemo završiti u 2017. puno je velik broj soft projekata, pred nama je ICPR, razvoj investicijskog fonda, nadam se da će županija ove godine još ozbiljnije izaći na reekspu sa našim investicijama, ozbiljan pregovor sa investitorom vezan za proizvodnju slatkovodne ribe i mogu reći, evo, preuzet ću tu odgovornost, to sam sebi uzeo kao nulti posao, projekt koji bi trebali ovoga barem pokušati pokrenuti ove godine, tu je veliki milioni stoje u tom slatkovodnom ribarstvu, tako to bi bilo ukratko ovoga, uh-huh. Ukratko to što se tiče 2017. naravno od raspisanih natječaja, o tome ćemo konačno i reći na ovim EU danima. Koliko su ovi EU dani dobri za građane i na kraju krajeva za izmjenu iskustva, ravnateljice, ovo pitanje za kraj? Razmjena znanja je uvijek poželjna i evo mi kao ustanova, ali i grad Karlovac sa svojim odjelima i razvojna agencija stoje na raspolaganju građanima za izmjenu tih iskustava. Mislim da je dobro vidjeti da se dobri projekti mogu provesti u djelo, da imaju svoju svrhu i da se mogu razvijati dalje i krenuti u neki svoj život. Evo, ja zaista pozivam građane da posjete akvarija koji još nisu bili, da se malo s nama upoznaju i pobliže i evo, možda se s djecom i zabave u akvariju poslije podne i vide da je akvatika zapravo njihova nova lokacija u gradu na koju uvijek mogu doći. E da, mi je vidjeti tog čovjeka koji nije još bio u akvatici, pa slobodno dođite ovdje u studiju da se predstavite. Ljudi, hvala vam puno što hvala ste došli. Hvala puno. I očekujem vas još nekom drugom prilikom. Hvala, uvijek je dobro postavati kod vas. Nadamo se doći. Dobila sam kompliment, nije ovo lijepo. Hvala vam puno i do slušanja. Ja sam Nina Badrić, a vi slušate Trend Radio. Ja sam Darko iz grupe Buđenje, a ovo je najbolji gradski